sa Srbijom i sa Aleksandrom Vučićem koji je sada napada na Hrvatsku koji govori da Hrvatska se nešto tragi. Treba li premijer Plenković u Libiji ići? Dakle, nakon ovakvih napada, nakon ovakvih izjava, ja ne znam da zatim ima bilo kakve potrebe, a Srbi u ovom trenutku gdje se Aleksandar Vučić bori za svoju živu glavu, ja mislim da je bolje ne komentirati. Hvala.